apsurdno je očekivati da će struktura koja je pripremila zapravo događaj 90. dakle dovela je lažnjake u Sabor, tako dalje, suradnike UDBE, a to su nama izgledali prije 90. zapravo progonjeni ljudi i žrtve, a zapravo su suradnici UDBE, preko njih se kontrolira. Dakle, nema demokracije, nema lustracije, događa se kontralustracija nakon 95. godine i to još uvijek ima, budući su to bili mladi ljudi, 20 godina u prosjeku, dakle, danas imaju recimo 50-ak hrvatski branitelji. Dakle, po tome možemo vidjeti da se ta lustracija događa, možemo pogledati, evo, da ne govorimo o sebi i znanosti i tako dalje, možemo, evo, ovdje kolega Dujmović, gdje sam ja... On je isto više puta lustriran sa više mjesta. Dakle, ja sam lustriran. Koliko njegovih emisija sam bio često gost, dakle, i te su emisije ukidane. Dakle, kad uđemo u pojedinačne sudbine, kogod je bilo što demokratsko i hrvatsko zastupao u Hrvatskoj, on je bio eliminiran, dakle, lustriran. Dakle, ovdje se događa lustracija, ali lustracija koja vodi u mrak, a ne na svjetlo. Da, gospodin Dujmović je lustriran iz više medija. Već mi je neugodno spominjati 13 otkaza u 17 godina, ali dobro, pustimo mene, stradali su ljudi puno gore od mene u svim tim mukama. Pa gospodin Dujmoviću, postavlja se sad pitanje, htio bih da sva trojica mi kaže, dakle, tko onda u stvari upravlja Hrvatskom državom zadnjih 30 godina? Pa ja vidim da je došao trenutak brutalne istine, pa budimo do kraja iskreni u toj brutalnosti i brutalni u toj iskrenosti. Dakle, 1945. Hrvatska je doživjela takav zastrašujući civilizacijski poraz u kojem, sad ne govorim samo o 100, 200 ili tko zna koliko tisuća ubijenih ljudi, nego iz Hrvatske je napustio korpus ljudi koji su državotvorno razmišljali. Dakle, iz Hrvatske nije otišla samo 2 kamiona ustaša, kako bi to Krleža rekao, koji su došli stvarati NDH, nego je otišla jedna neopisiva masa ljudi koja je pobjegla da bi spasila glavu. Recimo, 135 novinara je pobjeglo van, usput govoreći. Od 330, 40 je ubijeno, 102 su dobili zabranu pisanja i tako dalje, i tako dalje. Dakle, potpuno je iščešćena Hrvatska državotvorna misao. Na intelektualnoj razini zapravo ne postoji 45. To je ostala šaka ljudi koja je državotvorno razmišljala, koji su umirali od straha, što je potpuno normalno i legitimno. Ono što je ostalo živjeti poslije 45. osim te šake ljudi koji su nekako preživjeli, zapravo je prihvatila Jugoslaviju. Jedan dio, dakle, imate ljevičare Jugoslavene po defaultu, imate jedan dio Hrvata koji su prihvatili Hrvatsku, imate polovinu zemlja koja se recimo klela negdje u Hrvatsko proljeće, Savku i Tripala. Te su promjene bile ogromne iz one perspektive gledajući, ali ipak se radi zapravo samo u Jugoslaviji. Radi se o čistim računima unutar Jugoslavije. Takva Hrvatska dočekuje 90. Ja sam u tekstu, kad je otišao Zvonko Bušić, napisao: ratniče, nema te Hrvatske koju ti čekaš. Moram to reći gospodinu Suniću. Nema tih Hrvata više. Ovdje su ostali živjeti posle 45. ljudi koji su u najvećem broju, 80%, prihvatili titoizam i Jugoslaviju i trpili komunizam. Dakle, bez nekog otpora. Oni koji nisu htjeli živjeti ovdje, sjeli su u auto ili na konje i pobjegli preko granice. Tako je pola Hrvatske. Ta živi vani, zato kad dođete van vidite tu emociju koja vam ovdje fali. Tamo je ta Hrvatska koja plače za prošlošću, istinom i ne može vjerovati što se ovdje događa. A ovdje su zapravo ostali, i to je jedina logika koja objašnjava zašto 30 godina i zašto se mi stalno iščuđavamo. Pa zato, ne samo da nemate na razini elite promjene, vi nemate ni u narodu tog bunta. Pa ne izađe 100.000 ljudi na trg Bana Jelačića tražiti ilustraciju. Ne izađe nitko. Jer oni koji bi izašli žive u Kanadi, Americi, Torontu, Australiji ili Njemačkoj. A ovdje su ostali živjeti ljudi koji se s tim mire, koji zapravo ne znaju ni što bi s Hrvatskom državom, jer je državotvornost koja je ovdje dopuštena nije sezala dalje od 71. Možete se boriti za čiste račune, ali molim lijepo samo u Jugoslaviji. Sve drugo za njih je ustaštvo do 90. a danas onaj kamenčić u cipeli koji ih zapravo žulja. I zato Zvijezda u Rijeci, i zato nema iskapanja, i zato je silencio stampa i u medijima, ako baš hoćete, o svemu tome što se događa. Nažalost, to je prava i brutalna istina.